u dobivanju električne i toplinske energije od one besplatne i obnovljive sunčeve, Europa prednjači. I to znatno, pa je primjerice u 2009. od svih fotonaponskih sustava u svijetu Europa ugradila čak 78%. U Europi, no i svijetu, prvak u količini takvih sustava je Njemačka. Mi smo na samom europskom dnu. Maksimum dozračne energije u Njemačkoj je još uvijek manji od minimuma u Republici Hrvatskoj. Dakle, ako Njemci imaju 1100 kWh po metru kvadratnom, Republika Hrvatska ima minimalno 1200 kWh. No, unatoč činjenici da je naša insolacija nemjerljivo veća nego u Njemačkoj, Hrvatska ima najmanje instaliranih solarnih kolektora po stanovniku u usporedbi sa zemljama Europske unije. Da bi mi bili u prosjeku, uzmimo sada u 28 zemalja Europske unije, je 2,6% udio proizvodnje električne energije i fotonapona. U Republici Hrvatskoj je 0,02%. Dakle, uvjerili smo na zadnje mjesto po iskorištavanju sunčeve energije i dobivanju električne energije. Iz Udruge za sunčevu energiju uvjereni su da su solarna energija kao i ostali obnovljivi izvori energije pokretači gospodarstva, novih ciklusa u industriji i zapošljavanju. Otvaranje novih radnih mjesta je upravo u području fotonaponskih tehnologija. Mi imamo i projektante, imamo izvođače radova, imamo montere koji mogu instalirati takve sustave, nadzor, puštanje u pogon. I možda u budućnosti, u narednih 5-6 godina, mi bi mogli otvoriti oko 5-6 tisuća novih radnih mjesta u području iskorištavanja sunčeve energije. A sunčevu energiju pametno su iskoristili u 5 hrvatskih tehničkih škola. Zajedno su ušli u 190 000 € vrijedan IPA projekt i napravili 5 solarnih električnih automobila. Tehničke karakteristike toga automobila su takve da se on napaja iz fotonaponskih sustava snage negdje oko 600 vata, motor je o kilovat i po ili 1500 vata. Solarni automobili su mahom bili teški oko od 250 do 300 kg sa tri kotača. Imali su za spremanje energije 4 akumulatora po 100 ampersati. Maksimalna brzina na utrci koja je organizirana u okviru tog projekta bila je neki 40 km na sat. U solarni na sajmu inovacije i netformu u Slavonskom Brodu predstavljen je i električni automobil Brođanina Marka Mikulića. Izvadio sam benzinski motor, stavio sam elektromotor od viljuškara, motor je 5 kW. Ugradio sam kompjuter koji pokreće taj motor, odnosno regulira kao karburator recimo na benzinskom automobilu. Ovo je zamjena za alternator na benzinskom automobilu, odnosno puni mali akumulator koji služi za rasvjetu i za žmigavce. S jednim punjenjem može prijeći 55 km i postići 60 km na sat, uz to što apsolutno ne zagađuje okoliš i proizvodi minimalnu količinu buke. Znači, kad stojiš na semaforu, ništa ne troši. Najbolji dio je cijena. Cijena jednog kilometra košta 7,5 lipa. To je najveća prednost. Kako solarna energija može postati i posao, zna nekadašnja voditeljica školskog projekta SB Solar. Moja osobna korist je da sam počela projektirati solarne sustave. Danas sam na tržištu kao mali poduzetnik. Malo je to problematično danas sa kvotama i tako dalje, tako da taj biznis bi trebao cvjetati, oni ga malo danas guše, ali evo, mi se nadamo da će se nešto poduzeti na tom području. Obnovljivi izvori energije svakako su budućnost, a upravo sunčeva energija jedan je od najboljih primjera kako obnovljive izvore staviti u funkciju gospodarstva.